U emisiji 5x5 pogledajte. Obilježen dan grada Velike Gorice. Ravnateljstvo Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije odlučilo se preseliti iz Velikogoričkog doma zdravlja u privatnu kuću. Napreduju radovi na rekonstrukciji hotela Knop. U Petrinji potpisan ugovor o javnoj nabavi radova rekonstrukcije tržnice. Svečanom sjednicom u dvorani Gorica obilježen je dan grada Velike Gorice. Nakon govora visokih gradskih dužnosnika, svečanost je završila dodjelom javnih priznanja svim laureatima koji su požrtvovnim radom zadužili grad. Tom prilikom Neven Karas, predsjednik Gradskog vijeća Velike Gorice, istaknuo je kako su usprkos teškoj godini realizirani brojni projekti na korist njihovih sugrađana, dok se vršitelj dužnosti gradonačelnika Velike Gorice Ervin Kolarec osvrnuo na proračun grada u 2021. godini. Cijenjeni uzvanici, drage sugrađanke i sugrađeni, dame i gospodo. Zadovoljstvo mi je danas na blagdan Svete Lucije, danas na dan našeg grada Velike Gorice, da vas mogu pozdraviti u ime Gradskog vijeća grada Velike Gorice i zahvaliti vam na dolasku, a posebno na učinjenom za naš grad u proteklih godinu dana. Uobičajeno je na ovaj dan, na samom kraju godine, koristimo prigodu istaknuti rezultate i projekte koje smo svi zajedno i mi gradski vijećnici i naša izvršna vlast uspjeli realizirati ili ih pokrenuti na korist našim sugrađanima. Veselili smo se tako svakom novoj zagrađenom vrtiću, svakoj energetski obnovljenoj višestambenoj zgradi, svakoj novoj rekonstruiranoj prometnici, svakom novom otvorenom radnom mjestu, svemu onome u čemu smo iz godine u godinu postajali sve bolji grad, sve poželjnije mjesto za život mnogih mladih obitelji, svemu onome što je podizalo kvalitetu našeg života, kako pojedinačnog, tako i našeg zajedničkog života. Nažalost, godina koja se primiče kraju ostati će u povijesnim knjigama i našim sjećanjima zabilježena kao jedna od najtežih. Ne samo u našoj novijoj povijesti, nego općenito. Svjetska zdravstvena kriza, uzrokovana pandemijom koronavirusa, nije zaobišla ni nas. Na samom početku godine, gotovo preko noći, svi smo se zajedno morali priviknuti na novi ritam i režim života. Kretanje uz propusnice, rad od kuće, zatvaranje mnogih gospodarskih djelatnosti postalo nam je novo normalno. Svi smo se zajedno, uz opravdanu bojazan i strah od nepoznatog, privikavali na nova pravila. I mi smo, kao grad, poduzimali mnoge mjere, ne bili uspjeli sačuvati prije svega naš komunalni sustav, koji je kralježnica funkcioniranja svake jedinice lokalne samouprave, pa tako i našega grada. Mnogi planirani projekti morali su biti stavljeni na listu čekanja nekih boljih, ljepših i zdravijih vremena, a prorijeđena proračunska sredstva usmjerena u ono što nismo planirali, usmjerena u očuvanje zdravlja i života naših sugrađana. Prije nekoliko dana, i tu zahvaljujem prisutnim gradskim vijećnicima, Gradsko vijeće usvojilo je proračun za 2021. godinu u ukupnom iznosu od 551 milijun kuna. Želim naglasiti kako je riječ o uravnoteženom i razvojnom proračunu u kojem se nalaze brojni projekti za sljedeću 2021. godinu, ali i programi koje smo imali i prijašnjih godina i sada ih naravno nastavljamo. Njegove glavne značajke odnose se na osiguranje funkcioniranja grada i svih aspekata života u gradu u složenim uvjetima pandemije COVID-19. Fokus komunalnih aktivnosti je na održavanju i uređenju prometnica unatoč krizi koja nas je sve skupa zadesila. U 2021. godini predviđen je najveći iznos za održavanje cesta u povijesti grada Velike Gorice. Zadržavamo ili povećavamo razinu socijalnih izdvajanja, povećali smo pomoć za umirovljenike, te po prvi puta isplatit će se uskrsnica i božićnica našim umirovljenicima. I u ovom proračunu preko 40% cijelog gradskog proračuna usmjeren je na predškolski odgoj i školstvo. Djeca i mladi temelj su svakog društva i toga smo svjesni u našem gradu koji iz godine u godinu potvrđuje da smo sa pravom grad prijatelj djece. Moram spomenuti rečenicu, bar jednu, da su ove godine završili projekti energetske obnove dviju naših najvećih škola, osnovna škola Vukovina i osnovna škola Nikole Hribara, u kojima je znatno podignuta kvaliteta boravka u školama.
Također smo u proračunu grada Velike Gorice za sve naše osnovnoškolce osigurali besplatne udžbenike i besplatne radne bilježnice. Naravno da nastavljamo i sa pomoćima našim srednjoškolcima od 1000 kuna, a itekako i dalje nastavljamo stipendirati i učenike i studente, za što smo izdvojili 3,3 milijuna kuna. Predškolski odgoj u gradu Velikoj Gorici je jedna stavka koja nam je izuzetno važna. Dugi niz godina izdvajamo i u Republici Hrvatskoj smo jedan od najboljih gradova po izdvajanju za naše najmlađe sugrađane. Ponosni smo da smo izgradili vrtić u Velikoj Mlaki i Cvjetnom naselju. Ponosni smo da smo u proračunu osigurali novce da ćemo u sljedećoj godini u ruralnom dijelu izgraditi i završiti vrtić u Selnici koji je financiran iz fondova Europske unije, ali osigurali smo sredstva i da se na našim bregima započne gradnja vrtića i završi u Velikoj Buni. U perspektivi također razmišljamo izgraditi vrtić u našem mjesnom odboru Lukavcu, oko kojeg gravitira dosta mjesta i na svu sreću i hvala Bogu imamo puno naših mladih sugrađana. Ono što uvijek rado ističem, grad Velika Gorica je ponosna na svoj društveni život. Ponosan sam da već 12 godina surađujem i radim sa sportašima, kulturno-umjetničkim društvima i sa vatrogascima. Što se sporta tiče, stvorili smo sjajne infrastrukturne uvjete za sportaše, svake godine izdvajamo sve veća i veća sredstva i to je rezultiralo sjajnim rezultatima kako momčadskim, tako i pojedinačnim sportovima i sa ponosom možemo reći da je grad Velika Gorica vrlo visoko na sportskoj karti Hrvatske i tu pomoć koju imaju sportaši mogu očekivati i u godinama koje su pred nama. Što se tiče kulturno-umjetničkih društava, njih je oko 20 na području grada. Oni njeguju turopoljsku i velikogoričku baštinu našega kraja, naše županije i naše Hrvatske u cjelini. Vatrogasci su posebna priča. Ovi profesionalni kroz javnu vatrogasnu postrojbu, ali sam još više ponosan na 29 dobrovoljnih vatrogasnih društava i 2500 aktivnih vatrogasaca koji su uvijek tu i priskaču pomoć našim sugrađanima kada se nađu u nevolji. Nismo zaboravili ni ranjive skupine našega društva. Posebno dobru suradnju imamo sa Crvenim križem, sa udrugama koje se bave problematikom osobama s invaliditetom. Želimo da naše osobe s invaliditetom budu integrirane i da budu važan čimbenik društvene zajednice i to je uistinu tako. Sa njihovim udrugama rušimo svake godine barijere i radimo na poboljšanju uvjeta i kvalitete života za naše sugrađane koji su osobe sa invaliditetom. Ne smijemo zaboraviti i vrlo važan stup društva kako u ratu, tako i u miru. To je naših 10 braniteljskih udruga na području grada Velike Gorice. Ponosan sam na našu dugogodišnju suradnju. Ponosan sam što smo zajedničkim snagama otvorili u Velikoj Buni uz vojarnu spomen park s eksponatima iz Domovinskog rata, a ove godine otvorili smo i spomen dom u čast naših branitelja. Želimo mladim generacijama pokazati koji obol je dala Velika Gorica u Domovinskom ratu. Podsjetit ću da je 5800 Velikogoričana prošla kroz 153. našu slavnu brigadu, a također mlađim naraštajima želimo da se uvijek prisjećaju kada dođu u taj spomen dom, kada budu vidjeli da je 127 Velikogoričana dala ono najvrijednije za našu jedinu domovinu Hrvatsku, a to je svoj život. Ravnateljstvo Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije odlučilo se preseliti iz Velikogoričkog doma zdravlja u privatnu kuću, čija se kupnja uskoro planira. Trošak kupovine spomenute nekretnine trebao bi iznositi oko 2 milijuna kuna, te to nije naišlo na podršku SDP-a Zagrebačke županije. Više o spomenutom preseljenju otkrili su nam zamjenica župana Zagrebačke županije Nadica Žužak i Davorin Gajnik, ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije. Možda treba reći ko su akteri ove priče. Dakle, nalazimo se u Velikoj Gorici, gradu čiji je gradonačelnik u pritvoru sa ozbiljnim optužbama. Čovjek koji je zapravo kumovao suradnji
župana Kožića i HDZ-a Zagrebačke županije, a iz te se onda suradnje rodio i predsjednik skupštine gospodin Mato Čičak. Ovdje smo zato da bismo ukazali na to da mi kao SDP Zagrebačke županije nismo protiv poboljšanja uvjeta djelatnicima hitne, nego smo protiv načina da se digne kredit ovako značajan od gotovo 2 miliona kuna i da se tim sredstvima kupi privatna kuća. Kao što vidite ovdje iza nas, to je prostor u koji će trebati uložiti još značajno novaca da bi se priveo svrsi i služio onome za što su u elaboratu koji su prezentirali na sjednici skupštine u četvrtak zapravo napisali. A tamo su napisali da će se u ovaj prostor preseliti ravnateljstvo hitne i da će ovaj prostor služiti i za skladištenje uredskog materijala i sanitetskog materijala, ali i kao prostor za edukaciju. Danas, kad imamo ovakvu epidemiološku situaciju, kako u Hrvatskoj, tako i županiji, smatramo da je to neprimjereno. Smatram da treba posebno još jedanput naglasiti da SDP Zagrebačke županije dakle nije protiv ničega što doprinosi tome da se poboljšaju uvjeti rada djelatnicima hitne medicine. Ali da li će se ti uvjeti poboljšati zapravo preseljenjem ravnateljstva u ovako skupu zgradu? Velika Gorica je šesti grad po veličini u Hrvatskoj, sa okolicom ima oko 70.000 stanovnika, a medicinska djelatnost u hitnoj medicini se osim na terenu, dakle u vozilima, obavlja u jednoj prostoriji od cirka 14 kvadrata u ovoj ispostavi Velika Gorica. S obzirom da zavod nema drugih prostorija i drugih mogućnosti, jedino što smo mogli napraviti je da iselimo ravnateljstvo sa ciljem uređenja prostora u ovoj ispostavi za medicinsku djelatnost i bolji ugodni boravak ovim prostorijama i bolesnika i zaposlenika Zavoda za hitnu medicinu. Onim planom koji smo mi napravili, koje je meni dalo upravno vijeće zadatak da provedem daljnji postupak, ovdje planiramo napraviti tri ordinacije, odnosno dvije ordinacije i jednu sobu za izolaciju, a sada napominjem imamo samo jednu prostoriju za sve to, te urediti prostore za boravak zaposlenika, preraditi prostore hodnika u čekaonicu za pacijente, te odvojiti taj prostor od garderobe za zaposlenika, a sada je to sve jedan prostor. Napominjem ponovno, jedini način da to učinimo je da se ravnateljstvo sa ove lokacije makne. Mi smo objavili javni poziv za kupnju nekretnine na području Velike Gorice. On je bio objavljen u Jutarnjem listu. Na natječaj se javila samo jedna ponuditeljica. Nekretnina odgovara našim potrebama. Sudski vještak je izradio svoje vještačenje, procijenio na nekretninu na 260.000 eura, a cijena po kojoj je nama ponuđena je oko 225.000 eura. Povjerenstvo za provođenje postupka je obišlo predmetnu nekretninu, dalo mi je prijedlog da donesem odluku, odnosno uputim upravnom vijeću odluku za donošenje o kupnje predmete nekretnine, a sve bi to isfinancirali kreditom u iznosu od 1.700.000 kuna sa roku otplate na 5 godina, što mislim da za zavod kako sada posluje ne bi trebao biti problem. Na nalaz vještaka je procjedbeno povjerenstvo grada Velike Gorice dalo također pozitivno mišljenje, prihvatilo ga je, tako da je s te strane u svemu ispoštivana procedura, što zakonska, što ovog zavoda i Zagrebačke županije. Upravno vijeće je donijelo odluku o kupnji nekretnine koje i za kreditnom zaduženju koje je uputilo na skupštinu Zagrebačke županije. Prostori su u vrlo dobrom stanju, što potvrđuje elaborat koji je izradio sudski vještak. Ja procjenjam da prostori su minimalno, dakle to su sobe, kao što imamo sada i slične prostorije. Mi tamo ćemo obavljati samo uredsku djelatnost. Praktički mi bi se mogli vrlo brzo preseliti bez dodatnih velikih ulaganja, ali ćemo kod tog preseljenja sigurno uložiti nekakva sredstva. Ja ne očekujem više od 100.000 kuna da dovedemo kompletnu lokaciju u funkciju. Mi planiramo da bi se 1.3. preselili na tu lokaciju, s obzirom da još uvijek nismo mi sklopili ugovor o kreditu, nismo skupili kupoprodajni ugovor, niti smo isplatili cijenu i ne možemo ulaziti u tuđe prostore do tada. Na području grada Novske, za koji kažu da je ove godine jedno od najvećih gradilišta na području Sisačko-moslavačke županije,
Već u investicijama koje su u punom zamahu je i rekonstrukcija te dogradnja starog hotela Knop, koji je zaštićena zgrada. Kako teku radovi na toj investiciji, doznali smo od gradonačelnika Novske Marina Piletića. Novska je od početka 2020. godine jedno od najvećih gradilišta Sisačko-moslavačkoj županiji i danas se nalazimo na gradilištu dogradnje i rekonstrukcije nekadašnjeg hotela Knop, projekt koji smo nazvali Klaster kulture na temeljima povijesne baštine grada Novske. Ovom investicijom vrijednom 32 milijuna kuna želimo dati jednu novu vizuru gradu Novskoj u samom centru grada. Ova ruševina je od početka 70. godina prošlog stoljeća zaista narušavala sam izgled centra. Evo danas niče i obnovljeno, ali i ovo nadograđeno moderno zdanje kojim želimo odati počast onim prošlim vremenima kada u Novskoj se razvijaju urbane jezgre grada, ali isto tako suvremena nadogradnja kroz nadogradnju hotela Knop. Ovaj objekt starog hotela Knop, objekt je koji je pod zaštitom Ministarstva kulture kao pojedinačno zaštićeno kulturno dobro. Investiciju u vrijednu 32 milijuna kuna osigurali smo prvenstveno iz kredita koje je grad Novska podigao kod Hrvatske poštanske banke, ali evo, iako radovi traju od drugog mjeseca ove godine, mi kao grad Novska nismo aktivirali kredit, nego sve dosadašnje situacije koje smo plaćali smo iz bespovratnih sredstava Ministarstva kulture, Ministarstva regionalnog razvoja i grada Novske, dakle naših vlastitih sredstava. Zaočekivati je da će ostatak investicije također biti prihvatljiv iz mehanizma oporavka, tako da ovaj kredit od 25 milijuna kuna koji smo podigli, mi očekujemo da ga nećemo aktivirati, odnosno da ga nećemo realizirati, nego ćemo kompletnu investiciju, kao što smo već i u 2020. isfinancirati iz bespovratnih sredstava. Ovdje će biti smješten turističko-informativni centar, dio hotela bit će za najam, s obzirom da smo ovdje predvidjeli i ugostiteljske sadržaje, želimo da se time netko bavi tko zna se baviti ugostiteljstvom, a evo, grad Novska imao je obvezu da ovu ruševinu, ponavljam, od početka 70. godina prošloga stoljeća obnovi i da jednu sasvim novu vizuru centra grada. Kao što vidite, obrisi vizure su već vidljivi, ovaj aneks poprimio je svoj oblik, nastavljamo dalje sa dogradnjom ovog prednjeg dijela hotela i sa restauracijom ovog starog izvornog hotela Knop iz 1886. godine. Očekujemo da će do krova ovaj objekt biti negdje početkom iduće godine, a ugovor sa izvođačom potpisan je do mjeseca studenog 2022. godine, kada bismo onda napokon imali kompletno uređen ovaj objekt. Gradonačelnik Petrinje Darinko Dumbović na gradskoj tržnici u Petrinji na trgu Petra Preradovića potpisao je ugovor o javnoj nabavi radova rekonstrukcije tržnice te ugovor o obavljanju usluge stručnog nadzora nad rekonstrukcijom tržnice. Projekt tržnica u gradu dio je petrinjskog intervencijskog plana vrijedan 6 milijuna i 700 tisuća kuna. Ovdje prije svega mogu čestitati svim ljudima, mladim ljudima koji su sa spojem i sa iskustvom u intervencijsku planu pilot projekat 5 gradova došli do onih sredstava koje daju na zgradnju života grada Petrinje. Danas smo ovdje na tržnici, znamo da je tržnica jedan veliki, ogroman dnevni boravak, pogotovo utorkom, pogotovo subotom, gdje se ljudi nalaze, gdje ljudi kupuju, gdje se druže, gdje na neki način razmenjuju svoj život i iskustva. Danas se nalazimo u vremenu koje su izuzetno teška vremena i imamo život na distanci. Zato molim sve vas koji jeste, pogotovo u gradu Petrinji. Grad Petrinja ima izuzetno puno ljudi koji su COVID-om zaraženi, to jest imaju koronu, i smatram da taj postotak mora iz dana u dan zbog distance padati. Međutim, ono što ne smije padati, a to je distanca kod projekata koje moramo aplicirati, koje moramo raditi. I zato veliko hvala prije svega onima koji su
napravili ovaj projekat gospodinu Rajmanu, gdje smo potpisali danas ugovor gospodinu Pankretu koji će biti izvoditelj ovih radova, što znači da tražimo od izvođača i od nadzora kvalitetu i sve ono što europski standardi zahtijevaju, da moraju biti pod strogom kontrolom Europe i svi oni komisija gdje moramo realizirati ovaj projekat. Danas se postavlja pitanje kada ćemo to početi. Počet ćemo na proljeće, ovdje smo ga danas potpisali, ali što moramo napraviti, a to je dislociranje pozicije koju imamo za našu tržnicu. Da li će to biti na više mjesta, na jednom mjestu, o tome ćemo razgovarati, prije svega sa svima onima koji ovdje svakodnevno žive, koji svakodnevno rade, da to bude u neposrednoj blizini ovdje dalje, a ta otvorena pitanja moramo riješiti sa građanima grada Petrinje. Još jedan put puno hvala svima, nadam se da ovaj projekat je samo ono što i treba biti, nadgradnja standarda boljeg života grada Petrinje. Znači, grad Petrinja kroz komunalnu, gospodarsku, socijalnu i društvenu infrastrukturu povlači ogromna sredstva, to su sredstva preko 200 milijuna kuna i siguran sam da ćemo zajedničkim radom doprinijeti na kvaliteti života. Želim da danas ovdje svi skupa kažemo jedno veliko hvala ljudima koji imaju razumijevanja, prije svega da živimo uz COVID, uz mjere sa određenim, možemo reći, dispozicijama da budemo što dalje jedni od drugih. Zato molim i danas i svaki dan ću zamoliti, pogotovo one koji nisu prebolili COVID, koji ne znaju koliko je to bolest opasna, a i sam sam je proživio i znam kako to je, vraćam se u život kao čovjek odgovoran. Morao sam biti dosta puta izložen, ali postoje ljudi koji ne trebaju biti toliko izloženi. Zato evo upućujem i na neki način apel i svim onima građevinskim djelatnicima koji su danas na gradilištima, jer Petrinja je veliko gradilište, da pripaze na sebe, na svoje zdravlje. Svega će biti, a kad prođe ovo, bit će vremena i za posao koji ipak moramo na kraju raditi i živjeti. Živjeti i raditi na distanci. Hvala vam lijepo i nadam se da ćemo evo danas kroz ove male poklone i kroz sve ove ljude koji su dali, aplicirali evo i kroz naš projekat EDIC u kojem smo, moramo imati vidljivost projekata, a ta vidljivost je uz određene poklone kao što su notezi, kao što su kišobrani, kao što su kalendari i zato ćemo i danas ovdje svima vama skupa podijeliti. Hvala vam i želim vam sve najbolje.